Pa ja u principu i dan danas imam nekakav čudan. Sa tatom imam super korektan i sa mamom super korektan odnos. Ali je čudan malo. Čudan je, prije ću se, a mislim, ja mislim da je to kod svakog, da će se prije požaliti tetki, ne baki ili nekom, nego mami i tati. Meni neke stvari čudno s njima komentirat, ali to možda zato što nisam navikla na to, dok gledam brata i sestru koji opet imaju totalno drugačiji odnos s njima nego ja. Ali dobro, ja sam prvo dijete, pa je to se prelomilo možda na meni prvoj. I prebrzo ti odrasteš kad si dijete takvih roditelja i još prvo, kad dođe prvi račun kući, ti znaš da je došao taj prvi račun kući. Kad treba prvi put nazvat nekog preko telefona, ti znaš da ćeš ti nazvat umjesto njih. I to nije baš... Tata je recimo umjetnik, on ima dreadlockse, nosi sombrero, puši lulu i duple naočale. Znači izgleda kao da je, ne znam, ono koga ne zna, bi ovaj, prvo što bi pomislio ono ko je sad ovaj, odakle taj ispo. I još je uz to gluhi njem. Znači to je jako neobično i kad su meni ljudi počeli, moji prijatelji, govori kako je to njima cool i super, meni je to bio moj tata, ali kad sam ga usporedila sa svim drugim ljudima i uzela ono što on ima i što nema i kad sam vidjela koliko je on velik umjetnik, znači ima taj nekakav dar koji uvijek dobiješ kad ti se jedan dar, ajmo reći, oduzme, onda sam shvatila da zapravo sam stvarno posebnoj priči. To je dvosjekli mač. U jednom trenutku želiš biti dijete, ali ne možeš biti dijete jer situacija to ne dozvoljava. Kad bi išli kod doktora, kad bi išli tata poslovno, kad bi išao negdje. Znači sve što radiš u svakidašnjem životu gdje ti treba nekakva ozbiljna komunikacija, da ni slučajno ne smije doći do nesporazuma, kao recimo ako imaš nekakav poslovni sastanak ili ako ideš u poreznu rješavati nekakvu papirologiju ili ako ideš kod liječnika i želiš objasniti liječniku točno šta te boli, onda ti treba neko da ti to prevede. I tu sam ja bila uz njih u većinu situacija. Ali meni koliko su bile te ozbiljne situacije, toliko su mi roditelji, kakvi jesu po prirodi, dozvoljavali neozbiljnih situacija, tako da ja nikad ne osjetim previše tereta kojeg sam imala tad kao prvo dijete normalno. U tvom oku vidim sebe, promatraš bez osude, dok ja se uvijek osuđujem. Vjetar je zapuhao, osmijeh na lice je poslao i sad se zaljubljuje. Cijeli život, u principu, sam se uvijek bavila pisanjem tekstova i glazbom i sviranjem i pjevanjem. A moji roditelji to nikad nisu mogli čuti, ali su uredno to financirali, sve te moje izlete. I to je meni bilo fascinantno kad neko toliko ima vjere u tebe, a ti možda tuliš onako totalno bez veze, nemaš veze s vezom, ali oni imaju taj nekakav unutarnji instinkt, ja kažem to šesto čulo. I ono, oni su vjerovali u mene. Kasnije, eto jednostavno, da njima zahvalim, sam se prijavila u jedan show i znakovnim jezikom otpjevala pjesmu da svi gluhi u Hrvatskoj mogu vidjeti o čemu ta pjesma govori. I onda je to nekako samo po sebi došlo sve dalje, ta glazba, i to mi je tak. I sad se bavim profesionalno s tim. Ja stvarno svoju obitelj ne bi mijenjala za 10 takvih. Ma, ni za ništa.
Nikad, ništa u životu, jer je toliko topline u odnosu koje danas nema na odnosu na druge. To se mora doživjeti u stvari.